Posljednjih je godina u trendu i u kupaonice unijeti drvene detalje. I dok se prošlih godina taj trend manifestirao većinom u keramičkim pločicama s drvenim dekorom, sada su drvene cijele plohe ormarića na kojima ponosno stoji umivaonik. U kombinaciji s modernim ravnim linijama elementa ispod, drvo interijeru daje rustikalnu toplinu. A sada jedna potpuno moderna priča. Ova je kupaonica toliko utopljena u ostatak prostora da se u njoj ističu dekorativni elementi poput tapete i ukrasnih biljaka te košara. Dodatan trendovski element je umivaonik u širini cijelog kupaonskog ormarića, što vrlo često može biti jako funkcionalno. Unošenje prirode u interijeru u ovoj kupaonici dobiva potpuno novi smisao. Egzotični elementi dominiraju na zidovima, a u cijelu priču idealno se uklopila i biljna dekoracija. U cijelom interijeru važno je da elementi ne dominiraju prostorom, zbog čega su se ovi uklopili svojom crnom bojom. Ne smeta čak ni što su sjajni. Nasuprot divljoj egzotici, ova je smirujuća morska kupaonica. Drveni su elementi u njoj bijele boje, zbog čega ne guše prostor. A dodatan plus, ako uređujete malu kupaonicu, je taj da više elemenata možete lako rasporediti u različite kutove. Izraženi umivaonik opet daje retro osjećaj cijelom prostoru, a industrijska polica se bojama uklopila s ostatkom kupaonice. U svakom slučaju, kod uređenja kupaonice nemojte se ograničavati različitim stilovima, jer njihova je mješavina danas u modi. A čak i ako vam kupaonica djeluje neprimjetno, uvijek postoji detalj koji u njoj možete istaknuti, zar ne? Lesnina, kreirajmo dom zajedno.